Dakle, izgleda da smo iznjedrili novi moto na subotnim prosvjedima. Misli na sebe, ugrozi druge. Misli na sebe, zarazi druge. Budite protiv, ali ponudite alternativu. Upravo ova vlada, sprečavajući restriktivnije mjere, a to je jedino lockdown, ponudila je alternativu. Iskoristite. Testiranje je način sprečavanja širenja zaraze na druge. Mislite na druge. Nemojte biti licemjeri. Nemojte izbjegavati cijepljenje. Nemojte izbjegavati testiranje. Nemojte izbjegavati primjenu epidemioloških mjera. A na kraju kucati na vrata preopterećenog zdravstvenog sustava. To je licemjerje. I reći ću sljedeće. Apsolutno neću nazvati sudionike skupa riječima kojih nazivaju nekakvi europski političari. Znam da među njima nisu svi bili ravnozemaši. Znam da su među njima bili, nažalost, i liječnici, intelektualci. Što može značiti samo jedno. Ti ljudi su izmanipulirani. A oni, manipulatori, su pokazali svoja lica. Bili su na tim prosvjedima i usprkos što njihovi zdravstveni stratezi podupiru cijepljenje, oni se i testiranje i upotrebu COVID potvrda, oni se bore protiv toga. Dakle, bori se protiv svega. A znate što je rezultat toga? Ugrožavanje zdravlja hrvatskog naroda. I zato ću reći sljedeće. Na neki način shvatimo tu prozirnu tezu. Sada smo protiv mjera, a sutra ćemo prigovarati da je broj umrlih veliki. To je loše. Zbog nepridržavanja mjera, zbog negiranja cijepljenja kao učinkovite znanstvene metode, zbog nekorištenja testiranja koje je omogućeno kao alternativa, i to besplatno, ugrožavamo živote drugih. Zbog toga umiru naši sugrađani. To vam je prava teza. I stoga dozvolite mi da još jednom budem subjektivan ispred zdravstvenog sustava, ispred svih liječnika i sestara koji već 20 mjeseci teško rade, po novim riječi predsjednika Hrvatske liječničke komore, kolege Luetića, da očigledno postoje u Hrvatskoj dva paralelna svijeta. Svijet u kojem COVID oduzima živote, svijet smrti, svijet preopterećenih zdravstvenih djelatnika, svijet gdje se bolesnici bore za svoj posljednji udah. Jedan drugi svijet apsurda, svijet lažnih proroka, svijet onih političara kojima njihovi zdravstveni stratezi govore drukčije, ali oni obrću teze. Postavljam vam pitanje, ko su ti ljudi? Infektolozi, epidemiolozi, stručnjaci za medicinu, liječnici, ili su političari općeg smjera i populisti, koji koriste bolest i koriste smrt naših sugrađana za promidžbu svojih političkih stavova i dobivanje političkih poena. Davno sam rekao i to ću ponoviti. Povijest će suditi svima nama, i meni i njima. U trenutku kad se čitav svijet bori protiv epidemije, kad uvode mjere, kad imamo lockdown, oni se bore protiv svega. U tom svijetu nije problem virus koji postoji i odnosi naše živote. U tom svijetu su problem mjere. A kakve bi, gospodo, one trebalo biti? Dajte mi vi, veleučeni pravnici, sociolozi, bioetičari, recite koje to mjere vi predlažete. Zašto ne vjerujemo našim stručnjacima? Dame i gospodo, povijest upotrebe COVID potvrda datira iz srednjeg vijeka. U 15. stoljeću postojala obaveza u nekim gradovima kada je kuga vladala donijeti potvrdu da ne dolazite iz gradova gdje kuga vlada. I tada se ta mjera pokazala učinkovita. Venecija, 1850. velike boginje, ekvivalent COVID potvrde. Da li sve to negiramo? Da li negiramo čitavu povijest medicine i dosega? Ako negirate, nemojte dolaziti liječniku po drugu pomoć.
Na ovaj način mi onemogućavamo pravo na zdravstvenu zaštitu ljudi koji boljevaju od drugih bolesti. Od karcinoma, od bubrežnih kolika, od žučnih kolika, od infarkta miokarda, od moždanog udara. Oni zbog vas koji ne vjerujete struci, ne cijepite se, ne želite se apropo niti testirati, a testiranje vam je besplatno i bezbolno, ugrožavate njihove živote. Tko će za to odgovarati? Pitala sam ministar zdravstva u ovom trenutku. Svijet apsurd. Molim sve da vjerujemo struci. Vjerujemo liječnicima. Spašavali smo oduvijek živote i sada to radimo.